kažu hrabre i sreća prati. Tako da do sad je bilo padova, ali mislim da će u budućnosti Lasta samo letiti više i više. U Bosni i Hercegovini već su zapaženi rezultati u prodaji i proizvodnji, ali mislim da ćemo širiti proizvodnju, širit ćemo tržišta, sad nam je cilj izvozna, prvo susjedna izvozna tržišta, a onda vidjet ćemo kao i lastavica, nema nigdje kraja, letit ćemo dokle god što više mognemo i što dalje. Ulaganja cirka oko 20 milijuna eura, ali tu nećemo stati. Evo, mi smo vama ekskluzivno kupili jednu firmu u Austriji, u stvari kupili smo brend koji je star 110 godina, oni su specijalisti u proizvodnji medenjaka i već u 6. mjesecu će njihov glavni tehnolog doći ovdje i ovdje ćemo početi proizvoditi probne medenjake i pod tim brendom ćemo onda izvoziti u Austriju i Njemačku i nadamo se da će proizvodnja Laste raditi u 3 smjene, sad radi samo u jednoj smjeni sa raznim proizvodima. Znači širit ćemo sortiman i širit ćemo tržište. To vidimo i po zgradama, objektima, autima, linijima, ambalaži, pa i ukusu. Novi zamah i novo otvaranje radnih mjesta, ali prije svega ovo je jedan, rekao bi, vitalan iskorak za gospodarstvo ne samo naše općine, grada, županije, nego cijele naše regije. I na tome uistinu čestitam i gospodinu Petru i njegovim suradnicima, njegovoj obitelji, na svem ono što su uložili, ogroman trud, ogroman novac da iz pepela dignu Lastu.